što nam ga učini Gospodin. Radujmo se i kličimo u njemu. Poslije Velikog petka, poslije Golgote, eto nam blagdana Uskrsa. Poslije patnji, boli, stradavanja milijuna i milijuna žrtava bolševičke ideologije, eto i našem hrvatskom narodu nadolazi buđenje novoga proljeća. Mi slavimo blagdan Uskrsnuća Gospodinova. Da bismo taj blagdan zaista doživjeli, potrebno je da u sebi probudimo jednu čežnju za osobnom, duhovnom obnovom, za obnovom u našim obiteljima i u našem narodu. Pa tu svoju čežnju i želju izrazimo kroz sljedeće izgovaranje. Ispovjedam se Bogu svemoguće i vama vraćam, da sam griješim vrlo mnogo, mišlju, riječi, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj prevelik grijeh. Zato molim blaženu Mariju Blaženu Djevicu, sve anđele i sve ljude i vas, građani.